Lijep pozdrav cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, prijatelji, poklonici rukometa, posebice rukometa na pijesku. Dobrodošli slikom u Lloret de Mar u Španjolsku. Pred nama je finale Europskog prvenstva u kojem Hrvatska igra protiv Španjolske. Sa mnom danas u prijenosu ovog dvoboja pomoći će i kolega Zoran Vujić. Zorane, dobar dan. Dobar dan, pozdrav tebi, Romano, pozdrav naravno gledateljima i gledateljima. Hrvatska reprezentacija ima priliku nastaviti dominaciju na europskoj sceni i osvojiti četvrti uzastopni naslov u svojem petom finalu u nizu koji je počeo još tamo 2007. u Italiji kada je osvojeno srebro, poraz od Rusije, a nakon toga prvo u Larviku u Norveškoj 2009. pa u Umagu 2011. te u Danskoj 2013. naslov prvaka Europe. Naši, evo ih u crvenim dresovima, veliki protivnik su Španjolci, jer i Hrvatska i Španjolska do finala došli su uz samo jedan poraz, pa je ovo definitivno sudar, mislim, dviju najboljih reprezentacija na ovom natjecanju. Zorane, ukratko prije početka, na što treba obratiti pozornost, razlika između rukometa u dvorani i rukometa na pijesku? Naravno, razlike su dosta velike u samim pravilima. U rukometu na pijesku igra se 3 igrača plus golman, znači 3+1. S tim kad je momčad u napadu ili ekipa, ovisno ko igra, onda golman izlazi van, u igru ulazi još jedan igrač. Način bodovanja je također različit u odnosu na onaj klasični dvoranski rukomet. Atrakcije se boduje sa 2 boda, znači pirueta, to su obično ili piruete, znači ili evo sad baš vidimo Cepelin, se boduje sa 2 boda. Isto tako imamo i u ekipi markera, znači igrač koji ima dres druge boje, također se boduje sa 2. Ima još nekoliko situacija kada se boduje sa 2 boda, to je znači sa gola na gol, znači kad golman puca, to je također 2 boda. Vrlo atraktivno i vrlo zanimljivo, uostalom gledati će se uvjeriti u to i sami za nekoliko trenutaka. Ono što treba reći dok gledamo naravnu špicu ovog prvenstva je da se igra u, recimo to, 2 seta, tako to kažu rukometaši na pijesku, po 10 minuta čiste igre. Ako se u oba seta jedna ekipa dobije, to jest svaki set se boduje posebno, ako je ekipa bolja u oba seta, onda je i dobila meč, a ako jedna ekipa dobije jedan, druga ekipa drugi set, onda se ide na raspucavanje, malo više o tome. Tako je, ili ako je recimo nerešeno u setu, u prvom setu ili drugom svejedno, onda se igra zlatni gol, znači podbacivanje sudačko i onda se ko prvi zabije gol, taj je pobjednik seta, znači neodlučenog nema. Što se tiče podbacivanja, 5 serija, vrlo zanimljivi su ti penali, kako ih zovu, jer vidjet ćete, ako bude došlo do te situacije, ide se praktički iz kuta prema drugoj strani. Ovo su Španjolci na ekranu, ako ja to dobro primjećujem, Španjolci čak 3 markera imaju, nemaju 2 markera, tu su golmani, tako da marker se može za vrijeme utakmice mijenjati, tako znači ako može igrač na početku susreta krenuti kao marker pa ga poslije skine neko drugi uzme marker, tako da to nije bitno. Znači može bilo ko od igrača u pojedinim trenucima preuzeti ulogu markera. Marker obično bude čovjek koji mijenja vratara, to je obično tako. S time da vidjet ćemo hoće li Španjolci u pojedinim fazama utakmice igrati sa markerom ili ne. Marker je zašto bitan, jer čovjek sa markerom kad zabije gol, to onda vrijedi 2. I uvijek se, ako se naravno može, ideja igre je zabiti iz jednog napada 2 poena i mislim da ćete to vidjeti uskoro. Svi vi koji ste samo čuli za rukomet na pijesku, a niste ga gledali ili niste bolje upoznati, probat ćemo vas malo i kroz ovu utakmicu upoznati, možda malo više sa tom idejom nego pratiti igru. A ja ću na početku predstaviti i hrvatsku reprezentaciju, 10 igrača koje je za ovo prvenstvo odabrao Davor Rokavec. Od njih 10 četvorica su iz najboljeg hrvatskog kluba što se tiče rukometa na pijesku, to je Detono. I europskog, da dodam, Detono je najbolji europski klub, već 6 godina su europski prvaci, znači najbolja momčad, klubska momčad Europe.
Ivan Jurić, vidjet ćete ga sa brojem 5. Kažu najbolji igrač na svijetu što se tiče rukometa na pijesku. Zatim Igor Totić, golman kojeg se oni bolji sjećaju još iz Zagreba. Valen Taković koji kako bi se drugčije zvao nego Valentino. I David Henigman, još jedan vratar, dakle to je četvorka iz Daytona. Dumenčić i Josip Jurić-Grgić, to su obično igrači koji dosad su nosili markere. To su igrači koji veliki rukomet igraju u Dubravi. Zatim imamo trojicu samoboraca koji su iz... Možda će se naljutiti, ali reći ću ipak onda iz Ruda. Iz Ruda, to je... Svi koji planinare znaju dobro za Rude, a i oni koji su pratili eventualno nekakve relije i po tome znaju Rude. Klub se zove Rudar. Matej Semren, Zvonimir Đikić i Drago Vojnović su iz Ruda, te iz Gorice Hrvoje Ceković. Biće zanimljivo vidjeti koliko je spreman Drago Vojnović koji se ozlijedio u četvrtom finalu i to je zapravo i najveći problem bio do sada. Odličan, fantastičan Drago Vojnović, kao što se rekao, ozlijedio se u četvrtfinalu. Ozljeda je zaliječena, koliko je, u kojoj mjeri vidjet ćemo evo sad za nekoliko trenutaka kad počne finale. Nadamo se da je on vrlo, vrlo bitan igrač u ovoj reprezentaciji. Malo prije sam spomenuo Ivana Jurića, ali moramo još jednu stvar reći da nijedna reprezentacija na svijetu nema takav vratarski tandem kao Hrvatska. Znači Totić, Henigman, nešto iskusniji Totić, nešto malo mlađi Henigman, strašno odlično se nadopunjuju i velim još jednom u ovom trenutku oni su sigurno i najbolji vratarski tandem na svijetu. U grupnoj fazi Hrvatska 5 pobjeda, između ostalog i pobjeda protiv Španjolske i to 2-0 i to je mislim ono što daje ohrabrenje uoči ovog dvoboja, ali Hrvatska je definitivno bolja reprezentacija od Španjolske i ja vjerujem kako će se to i pokazati u ovom finalu koje sude Mađari, Gabor Silvaši i David Palković. Predstavljanje jedne i druge reprezentacije, predstavljanje sudaca i uskoro ćemo čuti i nacionalne himne Španjolske i Hrvatske. Čuli smo himne, prije početka još samo podsjetnik, Hrvatska je u skupini u prvoj fazi ovog europskog prvenstva ostvarila 5 pobjeda i to bez izgubljenog seta. Njemačka, Švedska, Poljska, Ukrajina i na koncu Španjolska. I zatim u drugoj fazi nastavak te serije protiv Norveške i onda jedan poraz od Srbije 2-1, ali Hrvatska je bila prva prije onog eliminacijskog dijela. U četvrtfinalu Njemačka 2-0 i onda u polufinalu protiv Ukrajine 2-1. Bila je to pobjeda Hrvatske teška, ali ipak mislim zaslužena. Španjolci 4 pobjede i poraz u skupini, pa u drugoj fazi dobili su Mađare i jake Ruse. Onda u četvrtfinalu s dosta sreće
Norvešku 2-1, te u polufinalu namučila ih je Mađarska, ali su ipak uspjeli izboriti finale sa 2-1, dakle pobjedom nakon onog raspucavanja nakon 5 penala. Ulazak u samo finalu Europskog prvenstva je sigurno veliki uspjeh, a bitno je zato što je ovim ulaskom u finale Hrvatska izborila nastup na svjetskom prvenstvu sljedeće godine u Budimpešti, gdje će pokušati ući u finale. Da podsjetimo samo naše gledatelji koji možda ne znaju, Hrvatska je prošle godine bila na svjetskom prvenstvu, igrala je u Brazilu. Prošlo je malo bolje nego naši nogometaši, naime igrali su u finalu i bili su drugi, izgubili su od Brazila. Inače, Brazilci i Brazilke su svjetski prvaci i prvakinje, a znamo da je Hrvatska vrlo visoko, mogu bi slobodno reći, čak u sam bok Brazilcima. Malo u ženskoj konkurenciji, možda nešto lošiji, ali velim još jednom, ulazak u finale osigurava i nastup na svjetskom prvenstvu iduće godine u Budimpešti. Na koga obratiti pozornost u španjolskoj reprezentaciji? Alvaro Polo Zamora. To je čovjek sa brojem 10 i sa brojem 18, krilni igrač Juan Vázquez Diz. Evo prva lopta, prvi napad bit će za naše. Onako, rekao bih, dosta inteligentno nadmudren visoki Hadži Ture, koji je malo prerano skočio. Nije prošao skok šut. Dubenčiću, nažalost, falimo naše vratare, ali sigurni smo da i Španjolci već tradicionalno imaju odlične golmane. Biće to velika borba, tim više, rekao si malo prije da su naši dobili prvi susret sa 2-0, sigurno ne nedostaje motiva u domaćinim Španjolcima, naravno i našim. Evo, to je taj Vázquez, Cepelin koji vrijedi 2 i to je 2-0 za Španjolce. Još jedan napad kojeg je Ramon Fuentes zaustavio i kreću Španjolci u svoju novu akciju. Tu ovaj čovjek sa brojem 8, to je taj čovjek sa markerom. To će biti lopta za hrvatsku reprezentaciju. Sa brojem 5, Ivan Jurić, to je taj čovjek Cepelin i opet Fuentes brani i ostaće lopta za Španjolce. Pokušaj Cepelina. Ovo nervozno smo ušli u ovih prvih nekoliko minuta. Dobro, još jednom kažem, ipak je riječ o finalu samom, nadamo se, sigurni smo, ova reprezentacija koliko god je mlada ima dovoljno iskustva da se vrati. I kazneni udarac, prvi kazneni udarac za Španjolce. Kad smo spominjali pravila, moram još napomenuti, odnosno dodati, da i pogodak iz kaznenog udarca također vredi 2. A sada ćemo vidjeti može li to obraniti Igor Totić. Dvometraš. Vázquez, 4-0 vode Španjolci, minuta i pol u prvome setu, ali bit će još zaista puno napada. Ovdje napadi zaista traju kratko, ima ih dosta, vrlo lijepa akcija i to je trebao biti Cepelin, ali ispriječio se ovdje sa brojem 9 Corral Dublino. Jedna mala razlika u odnosu na ranija natjecanja, svi koji ste pratili rukomet na pijesku. Evo piruete i opet Fuentes. Bio je to Zvonimir Đikić sa brojem 6. Razlika odnosno na prijašnje natjecanje što su ove plutače sada koje označavaju ove rubove. Evo ga, bravo, ajmo sad. Gol sa markerom, gol za 2. Ivan Dubenčić. 4-2, prednost Španjolaca. Sada nam treba jedna dobra obrana, možda i obrana vratara, ali marker zabija. Napravljen višak ovdje na desnoj strani. Gallego. Fernando Gallego, 6-2. Sa brojem 4, Dumenčić ima marker, sada u našoj reprezentaciji. Vojnović je tu na poziciji pivota. I opet Fuentes se skida, ali bit će lopta za Hrvatsku. Raspoložen Ramon Fuentes. Bravo. Ide sam do kraja, ovo bi trebao biti nije kazneni udarac, već je lopta pokazana za vratara. Odmah je mađarski sudac pokazao da će to biti lopta za španjolsku reprezentaciju koja vodi 6-2. Ovo je slobodno mogao svirati kazneni udarac. Pirueta, dobar blok, ali sada marker ima loptu i odlična obrana. Henigman, bravo. Odlična lopta i obranio je Henigman. Traži brisanje lopte. U rukometu na pijesku nema ljepila. I zbog toga
svaki put kada je lopta mokra, igrači traže da se obriše kako bi bilo sigurniji u hvatanju. Ovo je bilo i precizno i jako neuhvatljivo. Ako se ne varam, Jurić Grgić, Josip Jurić Grgić. Jurić Grgić je zabio za smanjenje. 6-4, evo piruete. I ovo je bilo lijepo izvedeno, mora se priznati. Ali hoće li biti tu još i nekakve kazne? Pola Zambora, na njega se upozorio na početku, to je najbolji igrač uz Vasquez Diza, najbolji igrač španjolske reprezentacije, već na samom početku pokazuje stvarno je riječ o odličnom igraču. Zanimljivo, može igrati na svim pozicijama, znači i na pivotu, i na krilima, gdje kod ga staviš odlično. Mislim da tu ne bi trebalo biti nekog isključenja, da je, ako je bilo udarca, da je to bilo u trenutku kada je Zamora padao i pao na koljeno Valentakovića, mislim da je on bio uz njega. Tako, inače rukomet na pijesku je zapravo jedan vrlo fair i korektan sport i malo je ozljed, dosta malo je ozljed, nije kontakt sport kao rukomet u dvoranski klasični, znači nema previše ozljeda. Nikako da naši rade u napadu. Još jedan pokušaj markera, još jedan pokušaj Jurić Grgića. Mislite da je to bilo prilično neprecizno, dosta je otišlo iznad gola. I ovo je bilo krasno onemogućeno dodavanje. Ulazi marker. Jurić sa markerom je Dumenčić. Dumenčić, i ovo bi možda mogla biti pirueta i gol! To je Đikić za smanjenje. Španjolci i dalje u prednosti 8-6. Naši u obrani igraju drugčije nego Španjolci. Ovo je za 1, ako se ne varam. Ne, ipak za 2. Cepelin je suđen. Vasquez, Dumenčić i sada još jednom pirueta. Ali prestup suđen na Gaždena Plutača. 10-6, 2 puta je prošao Cepelin na Vasqueza. Vasquez koji igra tamo na ljevom krilu, vidjet ćemo kako će biti u drugom setu. Pirueta i ovo je obrana. Ali aut, kada će biti nova akcija za Španjolce. Imaju priliku otići na 6 razlike. Prošla je već polovica prvog seta, sada suđen prestup i Španjolcima, a varu Zamori. Dumenčić, Cepelin, ulazi to! Đikić. Šta je, za 1 pokazao, za 1. Izgleda nije Cepelin, ali na semaforu stoji 10-8. Ne, sad je promijenjeno 10-7. Da je u rukometu na pijesku veliku ulogu mogu odigrati suci. Od njegova je procjena je li pravilno napravljena pirueta, ali Cepelin ili nije. Znači, dosta toga može visiti o njemu. Gol čovjeka s markerom za Španjolsku, 12-7. To je sada već za pomalo zabrinjavajućih 5 razlike, ne zato što je razlika velika ili eventualno nedostižna, već zato što je 4 minute još samo. Dobro, to je u rukometu na pijesku dosta vremena, ali ono što je možda malo više zabrinjavajuće, to je da se nikako da naši, kako se ono obično kaže u sportu, puste ruku malo da igraju mirnije. Ja mislim da bi 1 do 2 gola uzastopce da bi to okrenulo situaciju u našu korist, onda ne bi bilo već neki problem. Mislim da imamo isključenje. Biće, ako se ne varam, kazneni udarac. Da. Je li suđen kazneni udarac, što su pokazali Mađari. Broj 7, vidimo tamo Dragu Vojnovića. Da, kazneni udarac. Za Ivana Jurića. Vrijedi 2. Bravo. I to je 9. poen hrvatske reprezentacije. 3,5 minute do kraja, to je dosta vremena. Nek se malo posloži obrana i lagano mislim da bi to moglo doći u svoje. No vidit ćemo. To je obrana vratara. Treba paziti na markera i sada kazneni udarac s druge strane. Mislim da su Mađari uzeli jedan vrlo strog kriterij. Ovoliko kaznenih udaraca, moram priznam, dugo nisam vidio, pogotovo jednu važnu utakmicu kao što je finala Europskog prvenstva. Nadamo se samo da će isti kriterij biti na obje strane. Dozvoljavaju baš često tu kontakt igru.
Ponovno Vasquez već je jednom zabio i ovaj put također nije to Totić uspio zaustaviti. 14-9. Mislim da je timeout pozvan. Da, kad se spominješ Vasqueza, on je poznati španjolski igrač i dvoranskog rukometa. Tako je bio recimo prošle godine i najbolji strijelac španjolske ASOBA lige sa 216 pogodaka. Znači, riječ je o jednom vrlo dobrom igraču. Očito igraču koji ima reputaciju i na ovom prvenstvu, na ovom natjecanju je prvi strijelac sa 146 poena. Njegov prosjek je po utakmici, dakle iz 9 utakmica koliko ih je odigrao, više od 16 poena po jednom susretu. Dakle, računajući tu 2 seta i eventualno kasnija raspucavanja. Evo, u ovoj kratkoj pauzi možemo da kažemo samo da je na ovom prvenstvu nastupila i naša juniorska reprezentacija u muškoj konkurenciji koja je prošle nedelje osvojila srebro. U finalu su naši izgubili od Rusa 2-0, ali i srebrna medalja na evropskom prvenstvu za naši juniore je sigurno veliki uspjeh i jedna garancija da imamo i dobre mlade rukometaše i dalje. Suđen prestup. Ipak prestup lopta za nas. Nije prošla ova kombinacija prema Vojnoviću. Vrlo visoki ovaj Hadži Ture. Vidimo koju će kombinaciju ići naši, sigurno nešto za 2. Dumenčić mora ići na piruetu i nije uspio zabiti to Zvonimir Đikić. Koliko sam ja malo pratio rezultate hrvatske muške reprezentacije u rukometu na pijesku, mislim da dobrih 3, 4 pa možda i više godina nitko Hrvatsku nije dobio 2-0 u setovima. Tako da, ako računamo da će Španjolci, a sada su zabili za 2,5 minute prije kraja, da se još i ovo stiče. Evo Cepelina za 15-11. Ako računamo čak i da se ovaj set izgubi, ima još mogućnosti osvojiti drugi, pa onda kroz raspucavanje i eventualni naslov četvrti, uzastopni naslov prvaka Evrope. I ovo je, moraju ići ovako malo na riskantniju varijantu, puštati, pustili su ali krivo igrača, nažalost, da. Dumančić, ovo je bio blok, pa Greda. Lopta će biti za Hrvatsku. Manje od 2 minute do kraja. Jurić, Dumenčić. Zaustavljeno vrijeme bi trebalo biti. Ne varam, da? Ne. Igra se odmah dalje. Mislim da ovaj sat kojeg mi vidimo nije baš potpuno točan. Ovo je bilo vrlo lijepo. Mislim da 3 sekunde razlike između službenog semafora što se vremena tiče. Tamo u kutu se može vidjeti i vidite 1.25 je službeno vrijeme koliko je ostalo do kraja ovoga seta. 4 je razlike za Španjolce. Marker će ići na šut, ne, ovo je lopta za naše. Prestupao je prije. Ima još vremena, posebice ako se sada uspije zabiti, a Dumenčić je zabio. Odlično. Smanjio i sada su Španjolci u maloj frci, rekao bih. Minuta do kraja, to je dosta vremena, uz jednu dobru obranu stigne, to se sve još stigne. Iako imaju Španjolci 2 razlike i loptu, ali nije ugodno kada od -6 vama ekipa dođe i evo obrane. Bravo Totić. Krasna obrana, mislim da je to možda obrana koja može donijeti i ako bude sve kako treba prvi set. Cepelin i ovo nije bilo dobro odigrano, još i suđen prestup. Ovo je bila akcija koja je mogla, da ne kažem i trebala, donijeti izjednačenje i Španjolci traže sada timeout. Potpuno logično. Hoće li biti korekcije vremena? Evo ga, 18 sekundi. 18 sekundi još ostalo do kraja. Španjolci imaju dovoljno vremena, mislim kako će ih naši pustiti, pa neka Španjolci probaju zabiti. Ako golman obrani, pa onda eventualno nešto probati riješiti u kontri.
Zanimljivo da na europskim prvenstvima nastupaju, na svjetskim prvenstvima nastupaju paralelno i muške i ženske reprezentacije. U Španjolskoj je nastupila i hrvatska ženska reprezentacija, na kraju je bila 9. Nisu tu reglirali loše, izgubile su 2 susreta u onoj prvoj fazi u raspucavanju, u takozvanom shootoutu. Nisu imali se, to je stvarno stvar sreće, tako da su na kraju bile 9. i znači u tom poredku od 9. do mjesta nadalje. Bile su najbolje. Na kraju nije ni to tako loše, ali bit će sigurno i bolje. U nastavku imamo dobru reprezentaciju kako mušku, tako i žensku. Još jednom spominjem i naše juniore koji su došli do finala i na kraju osvojili srebro. Na kraju što se tog ženskog turnira tiče, u finalu će igrati Mađarice i Norvežanke, ali ispratimo još ovih 15 sekundi do kraja. Bravo! Lopta će ipak biti za Španjolce. 7 sekundi, 6. Ovo je sada već pitanje sreće da se ovo i ostalo je, ali premalo vremena. Premalo vremena, lopta je bila kod naših. Prvi set dobili su Španjolci 17-15, ali sada ima priliku Hrvatska uzvratiti, dobiti eventualno drugi set. Ćemo onda gledati i raspucavanje, kao što smo mogli svjedočiti i raspucavanju u borbi za 3. mjesto kod rukometašica, gdje su Talijanke na koncu pobjedile Španjolke. Vidjet ćemo kakav će biti sada dogovor. Izbornik hrvatske reprezentacije je Davor Rokavec. Koji je reprezentaciju preuzeo od 2011. od Kiće Ostojića. Još nekoliko tih najzanimljivijih poteza. Više toga su, moram priznati, naši promašili. Već praktički riješenih situacija. Evo još jednom... Da, razbranili su njihovog vratara za moru i to je onda najgore kad golman krene u seriju. Onda je to teško ga je poslije probiti. Na kraju je odlično branio i naš Totić i Henigman je skinuo jednu loptu. I moramo reći da iako Španjolci vode 1-0 u setovima, onih nekoliko posljednjih minuta je ipak ohrabrenje i mislim da ako se dečki malo opuste u ovom drugom setu, da bi mogli izjednačiti i da ćemo na kraju otići do shootouta, jer su pokazali, kažem još jednom, u tih posljednjih nekoliko minuta da stvarno se mogu suprotstaviti Španjolcima. I vjerujem da će tako da ćemo iduću igru gledati na početku drugog seta. Bitan će biti početak jer Španjolci imaju set i ako naši dobro otvore set, ako povedu, onda će ipak biti veći pritisak na Španjolcima, dok s druge strane ako Španjolci povedu, onda će to biti teško za stići i prestići, ali nije nemoguće. Mislim da po kvaliteti su ovo ipak dvije najbolje reprezentacije na ovom natjecanju, a naši ipak s obzirom i na iskustvo koje imaju, kažemo, ovo im je već 5. ne svima, ali nekima i 5. finale za redom, a to puno znači tako jedno iskustvo u ovakvom jednom sustavu natjecanja. Da, i naša reprezentacija je doživjela neke promjene, naravno kao i svaka. Bilo je na tu nekoliko mladih igrača koji su na prethodnim juniorskim natjecanjima osvajali odličja. Moramo svakako spomenuti 2011. godinu kad je Europsko prvenstvo održano u Umagu, kad su naši seniori bili prvi. Seniorke su bile prve, juniori su bili prvi i treće mjesto na Europskom prvenstvu osvojili su juniorke. Znači od tada je krenula jedna generacija od Henigmana, Valentakovića, ovih ostalih nešto malo mlađih igrača. I riječ je zaista jako reprezentacije, rekao si na početku, ovo je 5. uzastopno finale Europskog prvenstva hrvatske reprezentacije. Imamo 3 zlata, nadamo se da ćemo se na kraju veseliti četvrti. Inače, prvo europsko prvenstvo odigrano je 2000. u Italiji, tada su Bjelorusi osvojili zlato, Španjolci srebro, a bronca je pripala Ukrajincima. Hrvatska je prvo odličje osvojila 2007. Bilo je to srebro u Italiji, tada je počeo taj niz finala, tada su Rusi bili prvi i nakon toga 3 zlata. Svjetska prvenstva igraju se od 2004. Prvo je odigrano u Egiptu, tada su Egipćani uzeli zlato, Turska druga, Rusija treća. Vidite da tu ipak ima nekih reprezentacija koje možda u dvoranskom rukometu nisu tako jake. A zanimljivo da je Hrvatska svjetski prvak iz Kadiza 2008. kada su pobjedili Brazil. Imaju još jednu broncu iz Omana 2012. i srebro sa prošlog svjetskog prvenstva iz Brazila. Brazilci su zaista dominantni.
od 6 prvenstava 4 puta su Brazilci bili svjetski prvaci, jednom Egipćani i jednom Hrvatska. Dakle, jedino Egipat i Hrvatska su uz Brazil osvojili zlato i ono što je Brazil, ajde recimo na svjetskoj sceni, to je Hrvatska definitivno na europskoj sceni, bez obzira na ishod ovog današnjeg dvoboja. Hrvatska u rukometu na pijesku je dominantna sila u Europi. Da, malo prije si spomenuo i Egipat, Brazil, Oman, igra se rukomet na pijesku u cijelom svijetu i samo evo prije samog početka da kažemo da je vrlo brzo će rukomet na pijesku postati olimpijski sport, to je pitanje samo vremena, vrlo brzo razmatraju u olimpijskom odboru o tome i gledat ćemo ga na olimpijskim igrama. To bi onda značilo još vjerojatno koja medalja za Hrvatsku. Ovo je fino postavljanje u obrani. Ajmo sad. Faul suđen u napadu. Cepelin i gol, Đikić. 2:0 vodi Hrvatska. I griješe Španjolci odmah u ovom brzom pokušaju proigravanja. Imaju mogućnost otići odmah na početku seta, što sam priželjkivao malo čas. Evo jedne piruete i gol 4:0. Eto, to je ono što smo tražili, da krenu rezultatski dobro u drugi set i to je, rekao bih, preduvjet dobrog rezultata u ovom setu. A zanimljivo je isto tako da je puno toga se može promijeniti u drugom setu. Naime, igra se od 0, znači ako imaš neku lošu igru ili nemaš zaostatka iz prvog seta, igra se ponovo od 0. I ako naši nastave kako su krenuli, bit će toga. Bravo. 3 puta za redom Đikić. Puno bolje su ušli. 3 puta po 2, 6:2 vodi Hrvatska. To je situacija u ovom setu kada je ovaj Vasquez, sada marker prolazi, to je 2 poena i za Španjolce. U ovom drugom setu kada je taj Vasquez na ovoj strani, da Španjolci znaju često odigrati i bez markera. Dumenčić, pirueta, ali ništa od svega toga. Ne bi je prije toga prekršaj. Prije toga prekršaj i Alvara Zamore. Vojnovica brojem 7. Marker i Cepelin i to će opet biti za 2. Da. Sa brojem 6 Andres Gonzalez, ali španjolska imena vam vjerujem manje znače. Dumenčić, ipak nije lopta izašla. Zbog takvih stvari su u principu i postavljene plutače. I ovaj Cepelin. Ponovo Đikić, fantastičan Đikić. 10-6. Drži Hrvatska sada na ipak rest, rekao bih, pristojan ocanju, da vidimo. Ovo je suđen kazneni udarac, po ruci udarac sude Mađari. Sad, je li to po ruci ili to bio blok, teško je reći, ali u svakom slučaju one kriterije koje su spominjali u prvom setu izgleda da se nastavlja i dalje u drugom dijelu. Totić tu sa brojem 9. I opet je Vasquez taj koji iz kaznenog udarca može zabiti za 2, smanjiti na 10-8. Ali vjerujemo u Totića. Koncentriran je. Lob! Bravo! Moraš biti zaista ludo hrabar ili, da ne kažem nešto drugo, ići lobati Totića koji je malo preko 2 metra. Cepelin i 12-6. Rade naši krasan višak na krilo gdje se može lagano izvesti Cepelin. Sada marker, ne zabija obrana. I nekako sve ukazuje da idemo prema shootoutu. Čini mi se, Romano, da su malo Španjolci podcijenili Đikića, naime u prvom poluvremenu ima nekoliko promašenih šutova, sad ga malo i puštaju, ali prevarali su. Đikić je preiskusan i predobar igrač da bi mogao ponoviti 2 puta lošu igru, znači u 2 seta da igra loše. A ako će zadržati, evo vidite, to je situacija. Sada nisu pustili Đikića, ali je taj prostor iskoristio marker. Tako je. Dakle, oni naši rade višak na toj strani sa markerom, ili će marker zabiti za 2, ili će Đikić zabiti Cepelin pa će opet vrediti 2. Evo sada Cepelin Španjolac, ovo je bilo vrlo lijepo i vrlo precizno od Vasqueza.
Vrlo bitno je postavljanje našeg pivota, jer ako izađu i na markera i na Đikića, onda će pivot ostati sam i napraviti piruetu. Marker, to je Dumenčić probao, ali srećom lopta će biti za Hrvatsku. Imaju naši lijepu malo stati, ne treba se mirnu zalihu. Pirueta i gol! 16-8. Lijepa je zaliha naših. Da li je to bio možda nekakav udarac po licu ovog gorostasnog Hadžija Turea, ali osim visine baš nisam primijetio nekakvo veliko rukometno znanje. Jaki to dečko u školku. Ali gledamo imao naš 16-8, stvarno odličan ulazak u drugi set, fantastičan Đikić, vrlo dobar Dumenčić, Totić na vratima. Sve u svemu je jedna Hrvatska kako očekujemo do kraja. Da, lijepo je ovako voditi i ući u, rekao bih, drugu polovicu ovog drugog seta sa idejom da se može lagano, bez puno nervoze, privesti ovaj set kraju. Španjolci su ti sada koji moraju dosta riskirati, čak toliko da su Vaskeza evo postavili ovdje na poziciju pivota. Ovdje Vaskez nije imao kontrolu lopte, pa nema kaznenog udarca. Mora ipak izaći, sada izvesti. Bravo, odlično. Bravo Totiću. Lopta je za vratara. I sad je vrijeme za jedan smireniji i laganiji napad. Ušli smo u zadnju četvrtinu susreta. Mislim da će naši gosti to Zdravljić. I Cepelin za pivota. Odlično. 18-8. Drago Vojnović. Ipak je spreman. Drago Vojnović, igrač iz Ruda, iz kluba Rudar. Okret i ovo je bilo dovoljno precizno da lopta u lobu prođe iznad Opet taj polaz Totića. da mora, da. Igra u sredini, igra na krilu, gdje god da staviš igra, fantastičan igrač. Višak je tamo na suprotnom krilu. Pirueta. I gol! Bravo, bravo. Valentina Valentaković. 29, a ono očito nije bila ona španjolska pirueta nije bila do kraja izvedena, ali sada je, sada su 2 poena. I ovo je prevelika prednost da bi to Hrvatska ispustila bez puno nervoze. Ne, ja sam ne copram, nego samo vjerujem u snagu i kvalitetu. To su one stvari gdje Španjolci moraju riskirati. Rekao sam, bit će još i isključenje, vlačenje za ruku. Osim toga, Romano, mislim da naša reprezentacija igra puno raznovrsnije. Đikić je odigrao svoje na početku, Dumenčić je zabio, sad s druge strane imamo tamo Valentakovića pa Vojnovića sa linije, dok se Španjolci uglavnom orijentiraju na tog Poloza Moru i naravno na Vaskeza, znači 2 igrača uglavnom drže cijelu igru. Naši imaju ipak puno veću širinu, nadamo se da će to pokazati do kraja. Do sad su igrali tako, vidit ćemo do kraja, nadam se da neće biti neki veći problem. Evo izgubljena lopta, Španjolci sa isključenim igračem nisu mogli ništa konkretno ga napraviti, ali vjerujem kako su i oni svjesni da se ova dupla razlika više stići ne može. Cepelin, lob, Vojnović još jednom, 24. poen Hrvatske reprezentacije. I šta sad mogu Španjolci napraviti? Oni će sigurno riskirati u obrani, ali to je ono kap u moru, rekao bih, jer ako pustiš na jednoj strani, ako zatvoriš jednu stranu, propustit će na drugoj, tako da će naši to znati prenijeti loptu do slobodnog igrača.
Ono što je sada možda bitno reći da na 13 razlike, 3 minute prije kraja, naši uopće ne mora više forsirati po meni šut za 2. Dobro, to je još dosta do kraja. Šut za 1, znači klasičan rukometni šut se koristi uglavnom onda kad si u zadnjih minuti, kad si već osigurao dovoljnu prednost. Jel, u rukometu na pijesku se dosta toga može promijeniti u samo nekoliko sekundi. To je 2 puta nek izgubiš loptu u obrani, 2 puta u napadu, nego oni zabiju po 2, već približili, tako da mislim da, ali ono što je sigurno da naši mogu igrati puno smirenije, ovu završnicu, Španjolci su ti koji se moraju žuriti, a velim, do sad su pokazali da imaju 2 fantastična igrača, ovi ostali mislim da su kvalitetom dosta za njih, za razliku od naših koji imaju puno veću kvalitetu širinu. 13 razlike je za Hrvatsku. 3 minute do kraja ovog drugog seta ili ako hoćete do shootouta. Cepelin za Vaskeza. Za 2 je pogodio Vaskez. Rekao si malo prije da naši nisu nikada izgubili 2-0 točno. I naši su uglavnom uvijek bili najbolji kad je bila najveća frka, kad je bilo najpotrebnije. Znači u velikim finalima, u završnicama. Tako vjerujem da će biti ovaj puta. Ništa. Ajmo Đukić. Tako, bravo. Pirueta i 26. poen novi za 2. Pokazuje Mađar da neće simuliranje trpiti. A vidjeli smo nakon timeouta da su Španjolci pokušali sa nekom malo dubljom obranom, sa možda malo agresivnijim pristupom, agresivnijim presingom. Ponovo Zamora. Da, oni moraju sad tako igrati duboko u obrani, u napadu sve na Zamoru, na Vaskeza. 2 minute i 30 sekundi do kraja, isključenje za Jurić Grgića. I kazneni udarac za Vaskeza. Jednak mu je Totić skinuo. Sad sigurno neće lobati više, to je potpuno jasno. Ali našao je drugo rješenje. Teško je braniti ove udarce. Naime, riječ je o gumanoj lopti, koja nije tako tvrda i to stvarno ovi pravi rukometaši kad pogodi pravo, jako teško braniti. I manja je od one lopte koja se igra dvoranski rukomet, ovo je recimo to dvojka. Zabio Dumenčić za 2. Zabio je dakle naš marker. I drži Hrvatska ovih 13 razlike. Evo Cepelina, ovo je bilo teško izvesti i zato pohvale ovom malom Španjolcu, malenog rasta. Nije to baš bilo idealno bačeno, ali se on zaista potrudio. Dumenčić i ponovno marker zabija. Evo sad lagano ulazimo u tu završnicu gdje će naši vjerojatno lagano smiriti igru i onda mogu po 1. Znači gol za 1 poen ne treba im sad, ne moramo se žuriti. Mislim da je sad stvarno pitanje pobjednika drugog seta riješeno. Koliko se puno toga promašilo u prvom, toliko se u ovom drugom sve zabilo. Ja mislim da je realizacija napada gotovo 100%. Evo jedna nije prošao. Nema veze. Iskorištena varijanta kada nije bilo golmana. Ali vidite da je zadnja minuta u tijeku, da je razlika prevelika da bi sa bilo kakvom zabrinutošću ispratili same završetake. Evo, možda i nepotrebne. Prvo je Ceković je bio tu nepotrebna akrobacija, mogao je Ceković iz piruete zabiti. Cepelin, lob, ulazi. Odlično, Vojnović. Lijepo Vojnović, još jedan visoki igrač kojem kada se ovako digne nije teško zabiti lob. Marker smanjuje. 5 sekundi još do kraja ovog drugog seta. 32-23. 1-1 u setovima i gledat ćemo shootout, ali prije toga žurimo na reklamu.
Sad će nam Zoran objasniti kako se izvode ovi penali, kako se izvodi ovaj shootout, po 5 sa svake strane, odnosno po 5 za svaku ekipu. Tako je, po 5 igrača, znači iz ugla tamo kreću, kao recimo u kontranapad, golman baca loptu, u roku od 5 sekundi igrač mora, da mu lopta ne ispadne, znači na pijesak, na tlo, zabiti pogodak ili promašiti, znači mora puknuti prema golu. Također vrijedi pravilo, znači 2, ako je pirueta vrijedi 2. Isto tako treba obratiti pozornost na vratara koji brani shootout, naime vrlo često zna dogoditi da on izleti iz svog kaznenog prostora i presječe loptu, znači golman koji baca, odnosno shootout, mora paziti na svog kolegu s druge strane, ako ovaj presječe, znači čim lopta dotakne tlo, gotovo. Isto tako vratar, ako kolega s druge strane istrči van, može zabiti sa svog gola na drugi gol, to također vrijedi 2. Vidjet ćete kada sve to bude krenulo, dakle krećete iz praktički svoje polovice, iz svojeg kuta, date loptu golmanu, trčite naprijed, golman vam baca kao u kontru, s time da morate paziti da vam protivnički vratar ne presjeće to dodavanje. Evo i naših juniora. Tu su i naše reprezentativke i juniorke i seniorke koje, čuli smo, očekuju novo zlato. A i mi svi skupa 3 prvenstva za redom Hrvatska je uspjela osvojiti. Red je eto i na ovo 4. No, mnogi kažu da tu dosta ovisi se o sreći, ali ovisi i o znanju. Mislim da bi tu moglo doći do izražaja naši vratari. Tako je, rekao sam na početku, 2 odlična, fantastična golmana, imamo i Henigman i Totić. I naši imaju prvi udarac, vidjet ćemo, znači odmah na početku Ivan Jurić. Jurić daće loptu golmanu, ide naprijed i onda će probati zabiti iz... Da, naime, ne mora biti golman, ne vidimo u ovom trenutku, je to piruete. Jurić nije zabio. Ovo nije dobro. Samo da kažem da ne mora biti, znači, golman, ovo je bio sad igrač, znači to je marker Ivan Dumenčić na golu. Obično onaj koji najbolje baca. Ili najbolje baca i koji može zabiti iz gola na gol najpreciznije, jer i tu može biti isto se otvoriti varijanta. Idu Španjolci. I to onaj njihov najbolji. Alvaro Polo Zamora. Bravo! Totić! Bravo. Skinuo je Maramu. Vrlo bitna obrana na početku. Ispravio je onaj promašaj Jurića. Đikić za Hrvatsku. Ponovo mu baca Dumenčić. Ovdje na dnu ekrana već Norvežanke prolaze. Ajmo se koncentrirati na Đikića. Pirueta. Bravo. Vrlo inteligentno. 2:0. Dakle, ovo se ne boduje. Ova pirueta 1, već 2. Vasquez, znači najjače snage odmah na početku. Prvo Zamora, onda Vasquez za Španjolce. Vasqueza smo vidjeli na cepelinima. Ajmo ga vidjeti kakav je na pirueti. Dobar je, sigurno. Kroz noge. Dobar. Da. 2:2. Kroz noge Totiću. Teško je to kad čovjek se ovako odrazi. Ima odličan odraz i dođe vrlo blizu golmanu. Rekao sam kako je lopta malo iz pumpanja i manja nego ova klasična. A kada bi bio golman, onda bi uvijek rađe puštao nešto dolje nisko. Ko zna, možda lopta se od pjeska odbije. Ko zna na koju stranu, pa neka mi puca dolje. Mate Semren. Bravo. Gol 4. 4:2. Vodi Hrvatska. Hrvatska je izvala 3 penala. Španjolci sada idu na treći. I Španjolci u ovim trenucima, vidjeli ste, nemaju golmana, već Alvaro Polo Zamora, onaj koji je promašio prvi penal, on je taj koji baca.
A Julio Sierra Garcia je sljedeći. 4-4. Imam dojam da je Totić bio blizu ove lopte. Da, i on ima takav dojam isto, ali kažem, kad skoči igrač ovako u piruetu pa ti dođe na 3 metra, teško je to braniti, ali polako. Vjerujemo u Totića, vjerujemo da će skinuti školu do kraja. Valentino Valentaković. Tako. I on dolje ispod. Dobro, nije te čuo španjolski golman malo prije da pazi dole. 6-4. I sada ako uspije Totić to zabiti ili ako Španjolci ne zabiju, onda je našima dovoljno i jedan onako zicerica za slavlje za zlatno odličje. Ali moglo bi ovdje biti i raspucavanja i duže od 5 serija. Kako su krenuli? Je to isključen španjolski izbornik? Da, je španjolski izbornik bio malo preemotivan. Ali ni njemu lako da igra o raspucavanju. Ipak je riječ o samom finalu europskog prvenstva i živci rade sigurno. Nešto dobacio vjerojatno sucima. Koji su možda ljetovali par puta u Španjolskoj pa znaju i španjolske psovke. To se obično prvo nauči na ljetovanju iz strane zemlje. Osim ako ne ideš u Japan jer tamo baš nema puno psa. Pa nema ni puno stranaca. Išli su malo na riskantniju varijantu, ali uspio je napraviti na koncu piruetu Gonzalez. Ovo su taktičke varijante, jel sad, znači golman može izaći malo van zasmetat mu ako vidi da ne može presjeći, pa se vrati nazad, čisto da ga omete napadača. Da, ako se ne varam, ovo nije bio Totić, već je Jurić bio taj koji je pokušao. Mislim da je Jurić... Nije Totić. Ali nema veze, idemo mi dalje da vidimo samo bez promašaja. Pa ako treba, do kasni sad. Dumenčić. I Dumenčić. Opet pametno, iskusno. 8-6 i naši su svoje napravili u ovoj seriji od 5. Sada je taj veliki pritisak na strani Španjolaca. Ko će biti taj? Za Španjolce Jose Miguel Sánchez Malija. Kaže mi španjolski kolega da je tankih živaca, vidjet ćemo i da puca pod pritiskom. Ali ovaj puta je bio dobar. 8-8. Idemo sada na seriju na po 1. Sad je sad više praktički ispravka nema. A ovu sada seriju otvaraju Španjolci. Vazquez. Ko će drugi nego Vazquez ili Zamora, izabrali su Vazqueza. Nadam se da su fulali, no vidjet ćemo. Bravo! Je, obranio je Totić. Bravo Totiću, majstore. Obranio je Totić. Otvara se mogućnost osvajanja novog zlata. Oni tamo što se drže za glavu u posljednjem redu tribina nisu hrvatski navijači. Dumenčić je taj. Da, on je završio uspješnu prvu seriju, nadamo se da će tako biti u nastavku. Velika prednost sad za Hrvatsku. Ali Ivan Dumenčić je jedan od naših najiskusnijih igrača i sigurno on najbolje zna što će i kako će sad. Tako je! Nije bilo potrebno za 2, već za 1 i Hrvatska je
još jednom četvrti put za redom europski prvak u Lloret de Maru, pobjedom nakon raspucavanja i to tek u 6. seriji. Svaka čast, čestitke našim igračima i naravno rukovodstvo reprezentacije. Pet puta u finalu, 4. puta za redom europski prvaci. Fantastičan, veliki uspjeh hrvatskih rukometaša. Čestitke svima. Što reći, Romano, na kraju? Bilo je zanimljivo, bilo je kvalitetno, bilo je neizvjesno i sad svi koji do sada možda nisu gledali ovaj sport, nadam se da su zadovoljni, da su oduševili i da će ga i dalje pratiti. Kažem još jednom, samo je pitanje vremena kada će rukomet na pijesku postati i olimpijski sport, nadam se vrlo brzo. Da, 2 puta je Hrvatska, prvi set su izgubili, dakle izgledalo je teško pa su se digli, drugi dobili, super uvjerljivo. Onda je krenulo to raspucavanje, prva serija promašuje najbolji igrač Hrvatske Jurić, ali opet iz tog su se nekako izvukli i uspjeli su u dodatnom raspucavanju u toj 6. seriji nakon obrane Totića i novog pogotka Dumenčića slaviti sa 9, ako se ne varam, da, 9-8 u trećem setu, dakle 9-8 u trećem setu, pobjeda Hrvatske za osvojeno 4. za redom zlato na europskom prvenstvu. I još jedno srebro imamo otprije, to isto nije zabaciti, a odličje osvojili su David Henigman, Hrvoje Ceković, Matej Semren, Ivan Dumenčić, Ivan Jurić, Zvonimir Đikić, Drago Vojnović, Valentino Valentaković, Igor Totić i Josip Jurić Grgić. Naravno, ne smijemo zaboraviti na izbornika Davora Rokavca, bivšeg vratara, sada trenera u stručnom stožeru Ninoslava Pavelića, a za sve okolo što je trebalo našim igračima brinuli su se Igor Požeg, Tomica Mađurčić i naravno Siniša Kićo Ostojić, koji je od samih početaka uz ovu reprezentaciju i od one prve medalje tamo na svjetskim igrama u Duisburgu 2005. godine kad su naši bili treći. Evo do danas u 10 godina, 10 medalja, ovo je 11. Stvarno fantastičan uspjeh naših rukometaša. Hvala još jednom i vama, cijenjene gledateljice i poštovani gledatelji, što ste bili uz nas. Hrvatska je europski prvak u rukometu na pijesku, 4. put za redom, pobjedom u raspucavanju 9-8 protiv Španjolaca. Srdačan pozdrav i doviđenja. Pozdrav i čestitke našim reprezentativcima.